Danas je odgođena i sjednica Doma naroda Federacije na zahtjev dijela delegata iz klubova bošnjačkog i hrvatskog naroda iz SBB-a. Još jedna sjednica federalne zakonodavne vlasti je otkazana, druga u posljednja tri dana. U SDP-u su kategorični. Rad institucija je blokiran, a SBB blokira rad države zbog privatnih problema. Ovo je za mene neviđeni pritisak zakonodavnog organa na pravosudne institucije koje nije viđen ni takvi banana državama. Onaj ko vjeruje u državu i državne institucije ne voli odgađanje sjednica, poručuju iz pozicije. Ipak kada će se ona održati, ostalo je nepoznato.